Budite uvjereni da ću kao budući član predsjedništva Bosne i Hercegovine odlučno zastupati vaše interese, kao što sam to radio i u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Nećemo kukati da nam drugi biraju predsjednika, nego ćemo se prihvatiti posla, očistiti zemlju od kriminala i korupcije, povesti je ka ekonomskom razvoju, euroatlantskim integracijama, a posebno ćemo voditi računa o etničkoj suradnji ravnopravnih naroda u Bosni i Hercegovini.